Dragi gledatelji, dobro vam večer u Dnevniku Plus. Kao što ste već imali priliku čuti u programu Naše TV u subotu 20. kolovoza s početkom u 12. sati, na Bilama će biti održana 71. komemoracija žrtvama Drugog svjetskog rata i poraća i Domovinskog rata i ovoga puta, naravno, u organizaciji Odjela za Drugi svjetski i Domovinski rat Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine. To je naša večerašnja tema o kojoj ćemo razgovarati s našim gostima. Sama su gospodin Ilija Vrljić, u ovom kontekstu predsjednik Organizacijskog odbora za izgradnju groblja mira na Bilama. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. I Framiljenko Ostojić, dopredsjednik i povjerenik Komisije Hrvatske biskupske konferencije i Biskupske konferencije BiH za hrvatski martirologi, za Mostarsko-Duvansku i Trebinsko-Markansku biskupiju. Hvaljen Isus i Marija, dobro večer i vama, Framiljenko. Dobro večer svima, svim gledateljima i lijep pozdrav. Evo, gospodine Vrljić, što se tiče priprema za ovo što nas očekuje u subotu, kako stoje stvari ili sve pri kraju? Pa je ovako, ja ću malo kronološki. Imamo neke bitne godine koje trebamo spomenuti. Znači imamo 2007. pa 2009. i 2013. 2013. godine se sastalo 9 povjerenstava i evo tu sam ja bio izabran kao predsjednik koordinacije na razini države. I onda smo iza toga utemeljili Udrugu Mir Internacional, podnijeli zahtjev prema Hrvatskom narodnom saboru, gdje je Hrvatski narodni sabor utemeljio i odjel za Drugi svjetski i Domovinski rat. I tako je to krenulo. Kamen temeljac smo položili 2013. godine. 2014. godine smo imali jedan mali pomak. Već 2015. prošle godine je bila jedna prekretnica kad smo uradili taj dio infrastrukture i poravnali plato. I ove godine smo išli korak ispred. Prošle godine smo obećali da ćemo završiti kapelicu i da ove godine ćemo imati blagoslov kapelice i tako je i dogovoreno. Naš mjesni biskup Ratko Perić će ove godine blagosloviti kapelicu. Što se tiče pripremnih radova, oni idu u svoju nekom planiranom dinamikom. Ugrubo smo završili kosturnic, počeli ograđivanje i priprema platoa. Uglavnom smo za subotu spremni. Dobro. Znači, i sami ste spomenuli veliku ulogu u cijeloj toj priči odigrala je vicepostulatura postupka mučeništva fra Leo Petrović 65 Subraće. Vi ste, Framiljenko, na čelu te vicepostulature. Pa ajmo nekoliko rečenica o tome. Zašto ste zapravo odlučili? Što je bio glavni motiv za ovo što se događa na Bilama? Ovo što znamo u Drugom svjetskom ratu i u poraću, jugokomunisti su ubili 66 hercegovačkih franjevaca. I mi kao provincija pokušali smo odmah vidjeti što se dogodilo, znači potražiti svjedočanstva, potražiti dokumente, ali naravno u ono vrijeme to se nije moglo. Nešto se malo, ali gledaj s ove distance, puno učinilo 71. kad je bilo ono Hrvatsko proljeće i tako je to bilo sve do Domovinskog rata. I onda smo 2007. godine započeli vicepostulaturu, to je znači najveći službeni oblik traganja za ovim našim pobijenima, da bi oni jednoga dana postali mučenici, odnosno blaženi i sveti. I ja kao vicepostulator, znači vicepostulatura je tražila Franjevce, ali isto vrijeme dok smo mi tražili Franjevce, nailazili smo i na mnoge civile. One civile koji su bili zajedno s Franjevcima, mi smo iskopali naravno, kasnije smo i DNK analizu svima jednako pravili. Međutim, ako nije bilo Franjevaca, onda su oni ostajali na onome terenu. I onda sam ja razmišljao, pa moramo nešto učiniti, ne može ovako. I razgovarajući s jednim pravnikom, sveučilišnim profesorom Milom Lasićem, ovdje u Kosači, bili smo na kavi, što bi se moglo učiniti? Ima li nekakav zakon pa da ustrojimo neko povjerenstvo ili nešto slično? Onda je on rekao, ajde, pričekat ćemo nekoliko dana dok vidim. I onda smo naš općinski zakon o uređivanju i obilježavanju grobišta iz Drugog svjetskog rata i poraća, pa smo onda na Širokom Brijegu, jer nam je gore ipak najlakše bilo, ustrojili prvo povjerenstvo da vidimo kako će to funkcionirati. I evo, hvala Bogu, pokazalo se dobrima, o čemu je Ilija malo prije govorio. Dobro, što se tiče memorijalnog centra groblja mira na Bilama, kad će on ugledati svoj konačan
znači oblik, kada će biti u potpunosti završen? Kakav je plan? To je jedna otvorena knjiga za koju treba vremena da se ona sama zatvori. Mi smo krenuli i postavili naš nekakav dinamički plan. Jasno da će on zavisiti i od samih materijalnih sredstava, odnosno priljeva sredstava za samo finansiranje. Mi do sada, kako smo postavili našu dinamiku, ona ide svojim nekakvim planom. Za iduću godinu ja se nadam da ćemo već imati pripremljen sam plato. E sad, hoćemo već početi iduće godine postavljati križeve ili nećemo, to je sad još uvijek, ajde da kažem, pod jedin upitnik, ali najdalje za dvije godine ćemo imati gore, ako Bog da, onaj križeve. Iduću godinu, evo kako sad naši su planovi, će biti neka ugrubo ograđen kompletan kompleks, jer to je najbitnije da to zaštitimo, taj prostor. Kosturnica bi trebala biti kompletirana i ja se nadam, evo ako sve bude po planu, a nema razloga da ne bude, da bi iduće godine onaj, mogli imati sahranu ovih posmrtnih ostataka neidentificiranih osoba koje su onaj, iskopane. Ali o tome će još onaj biti priča. Naravno. Uglavnom, križevi s imenima su zapravo konačan potez u cijeloj toj priči, je li tako? Tako je, kojim se teži. Da, to će zaista biti nešto veličanstveno i odavno je to bilo potrebno učiniti, jer mi kad gradimo ovo groblje mira gore i kad smo govorili o Ivici postulaturi, kad smo govorili o povjerenstvima, sve to ide ne prema traženju počinitelja, nego idemo u traženju žrtava. U prvom planu su žrtve. U prvom planu su potpuno žrtve i zato ćemo mi, evo, ako Bog dadne, dovršiti ova naše groblja mira i onda će svatko onaj tko je negdje izgubio svoga, nema pojma gdje ga je izgubio, možda samo zna mjesto ili čak ne zna ni to, možda samo zna godinu kada je ubijen, onda će imati priliku njegovo ime, prezime, nadnevak rođenja i godinu, znači smrti, staviti na taj križ i taj križ staviti u onu aleju križeva koja će biti zaista sastavljena od desetke tisuća unificiranih križeva i nakon toga će svake, ne samo svake godine, nego svaki dan moći tu doći, zapaliti svijeću, pomoliti se. Znači imat će mjesto gdje je on pokopao nekoga iz svoje obitelji. Je li vas netko u međuvremenu dok traje gradnja groblja mira kontaktirao od obitelji žrtava? To čine, tako rekao, svaki dan. I stalno pitaju kad će križe, kad će križe. I onda im odgovaram, evo, upravo na ovaj način. Ili kao što Ilija malo prije rekao, nadamo se za godinu, dvije, sve ovisi od dinamike građenja, da ćemo doći do te točke da se mogu križevi stavljati. Jer moramo znati, križevi su ona zadnja točka, zadnji potez koji ćemo staviti u groblju mira. Naravno da bismo mi htjeli da je to prvi, ali jednostavno je nemoguće zbog načina gradnje, zbog onoga što se zahtijeva, jer moramo i podlogu napraviti, moramo točno znati gdje ćemo što staviti u groblje mira. Znači, puno stvari. Gospodine Vrlić, vi ste spomenuli financiranje. Mene zanima evo do sada, dakle, tko je sve sudjelovao u financiranju ovako velikog projekta i kakav je plan za u buduće? Ovako, iz početka je to krenulo, ajde da kažem, nekim donacijama dobrih ljudi, domoljubnih ljudi koji domoljubno razmišljaju. Kasnije jasno uključio se tu i Hrvatski narodni sabor, pokrovitelj sada ove momentalno gradnje i predsjednik Hrvatskog narodnog sabora i član predsjedništva iz Hrvatskog naroda dr. Dragan Čović sa svojom infrastrukturom. I prošle godine kad je HNS sa svojom listom došao na vlast, onda su se maksimalno angažirali u toj infrastrukturi jer smo odradili te bitne pretpostavke, a to je prilazni put, uravnanje platova i tako dalje. Sa oružanim snagama smo napravili velike pripreme. Sad je pokrovitelj ove izgradnje Hrvatski narodni sabor i predsjednik dr. Dragan Čović. Dobro, evo prošle godine, ako se ne varam, Framiljenko, vi ste tako kazali malo prije, nazočilo je komemoracije oko 4.000 do 5.000 ljudi. Ove godine koliko očekujete? Evo, možete. Teško je naravno to reći, ali očekujemo puno više, jer policija nam je tako rekla prošle godine preko 2000 vozila da je bilo. Znači, ako je podvojeno samo bilo vozilima, bilo ih je, znači toliko. Da. Ove godine mnogi zaista pitaju kad će to biti i tako dalje.
Isto tako, bit će puno više svećenika jer je subota, mogu znači nazočiti svetoj misi. Bit će mjesni biskup don Ratko Perić. Tako da, koji će predvoditi misnoslavlje. Naravno, predvodit će misnoslavlje, blagoslovit će crkvicu koju smo, hvala Bogu, izgradili. Još neke stvari ćemo dogodne, ako Bog dadne, evo, izvona staviti, ali ima mjesto, smo već napravili. Predvodit će znači to misnoslavlje i uputit će nam svoju riječ i vjerujem da će mnogi biti Bogu zahvalni da su taj dan došli na Bijel. Dobro, pretpostavljam da će komemoraciju nazočiti hrvatski član predsjedništva BiH dr. Dragan Čović. Hoće li se on nazočima obratiti? Pa ovako, evo, za subotu prvo da kažemo zašto je subota, zašto je 20 i tako dalje. Znači, mi kad smo donijeli odluku da ćemo obilježavati taj Evropski dan sjećanja na totalitarne režime, komunizam, fašizam i nacizam, on je 23. kolovoza. I mi smo do sada to ove tri godine radili, 23. kolovoza. Kasnije se ispostavilo da je organizacijski jako nezgodno to odraditi radnim danom. Donijeli smo odluku da to bude najbliža subota 23. I ove godine to pada 20. subota. Ove godine je planirano, kad je u pitanju znači, delegacije, do sada imamo najavljene delegacije ona iz Hrvatske. Sad ko će biti voditelj još uvijek nemamo potvrdu, ali mislim da će biti visoko izaslanstvo iz Hrvatske demokratske zajednice tu. Nadam se na čelu sa predsjednikom. Imamo izaslanstvo iz Savezne Republike Njemačke, udruge za stradale njemačke vojnike, to je državna udruga i s njima imamo i predsjednik te udruge, već su oni došli, najavili smo Sarajevo, sutra s njima imamo izvaničan sastanak kao voditelj delegacije. Jasno ovdje predsjednik Hrvatskog narodnog sabora sa kompletnom infrastrukturom, računajući od vijeća ministara, svi zastupnici i tako dalje, od države do odnosno gradova i općina. Dobro, neki od njih će se obratiti nazočima, kao što smo kazali. Predsjednik Hrvatskog narodnog sabora će zadnji biti govornik gore. Dobro. Rekli smo dakle u nekoliko navrata da iza cijele priče stoje Hrvatski narodni sabor i vicepostulatura. Gdje je u cijeloj priči država? Pa evo, mi crpimo državu kroz Hrvatski narodni sabor koliko je to moguće. Znači, ljudi koji su na određenim pozicijama, pa ćemo sada uzeti evo, ministrica obrane Marina Pendeš, je da sa svoje pozicije pomogla angažirati oružane snage. Ne znam, ministar financija Vjeko Bevanda, nadam se sa svojom infrastrukturom da će dati doprinos. Ministrica financija federacije isto tako. Ne znam, Hrvatska zajednica, elektroprivrede Hrvatske zajednice Erceg Bosne i sam direktor su dali maksimalni doprinos u dovođenju struje i tako dalje. Tako da je država na određeni način uključena kroz svoju infrastrukturu. Sad direktno samo država, sad je to možda pitanje koje treba na jedan drugi način otvoriti. Dobro, ja vjerujem da tu ima što za dodati. Da, ja bih rekao nekoliko riječi na tu temu. Ovo što mi radimo, država bi zaista trebala raditi, ne samo država Bosne i Hercegovine, nego i država Hrvatska. Međutim, nažalost, mi znamo, nećemo o tome previše govoriti, da ni jedna ni druga to ne rade, a morali bi. Pa spomenimo se 2006. godine, kada je zaista su izišli povijesni dokumenti, tada je Skupština Evropskog parlamenta 25. siječnja te godine donijela rezoluciju o potrebi za međunarodnom osudom zločina totalitarističkih i komunističkih režima. To je ta rezolucija. Prije toga su bile raznorazni dokumenti, izvješća i tako dalje. Nakon toga Hrvatska već u lipnju, 30. lipnja, donosi deklaraciju Hrvatskog sabora o osudi zločina počinjenih tijekom totalitarnog komunističkog poretka u Hrvatskoj 45. do 90. godine. A prije toga, 92. 14. veljače donijeta je deklaracija o presudi kardinalu Alojziju Stepincu i zadnji zakon, odnosno zadnja stvar koja je donešena, zakon Hrvatskog sabora o komunističkim zločinima 10. ožujka 2011. a u Bosni i Hercegovini je rezolucija Doma naroda federalnog parlamenta o osudi zločina totalitarnog komunističkog režima 25. srpnja 2006. godine. Znači, iz ovoga bi trebalo biti jasno, međutim, nažalost, to je donešeno, to stoji negdje u ladici. Ali svjesni pojedinci uvijek rade. Da, sami sebi. Dobro,
Ramiljenko, kako su reakcije u javnosti? Zanimaju me i one, naravno, za i one protiv vezano za groblje Mira na Bilama. Pa ono što sam ja do sada čuo, što sam pročitao, što sam vidio, reakcije su zaista izvrsne. Zaista izvrsne i ljudi, posebno prošla godina je bila prijelomna godina, kada su ljudi shvatili da je to zaista nešto ozbiljno, da to nije tamo netko se nešto sastao pa nešto bez veze radi, priča priče, nego da se na jedan dostojanstven način želi odati počast svim žrtvama. Ovih negativnih je bilo vrlo malo, ja ne znam, čini mi se jedan ili dva novinska napisa da sam pročitao, ali to je bilo obično političarenje, ništa ozbiljno, jer nijedan argument, nijedna činjenica nije bila donešena protiv svega ovoga, nego samo je li ovo, je li ono, ali to je već nešto drugo. Da. Gospodine Vrljić, vaše mišljenje? Da. Ja nazivam često kroz razgovore i istupe da je ovo domoljubni projekat. I svi oni domoljubi, nacionalno osvješteni ljudi pozitivno gledaju na ovo. Nažalost, imamo i oni koji, evo što je Framiljenko rekao malo pre, oni jesu u manjini, ali ima oni koji imaju i nekakve negativne komentare kad je ovo u pitanju. Ali nama je potpora puk koji dođe gore. Prošle godine, evo, taj broj koji pričamo oko cirka 5000 ljudi da je bilo gore, to je nama potpora i to je naša snaga i oni su nam suport u cijeloj toj priči i oni nam daju tu neku pozitivnu energiju da idemo dalje, da je ono što radimo, da je to dobro. Da recite. Da bi gledatelji dobro razumjeli o čemu se radi. Znači, groblje Mira je zamišljeno za sve žrtve koje su neidentificirane. Nemamo pojma tko su, što su. Pronašli smo ih negdje, onda ćemo ih, već smo izgradili kosturnicu, ako Bog dane sljedeće godine, pokopat ćemo ih tu u kosturnicu. A malo prije smo rekli da su ovi križevi za sve one koji su negdje poginuli. Da. Evo, dok smo mi iskapali, tražili i fratre i druge civile pomoću ovih povjerenstava, nalazili smo na zaista nešto što nije dostojno čovjeka. Recimo, evo, u Ljubuškom smo iskapali na terenu starog komunalnog, tako se to zove. Oni su njih pobili tu 19 njih, pa su ih samo bacili u talijanske rovove i zagrnuli zemljom. Kasnije su na njima, na njihovim kostima, su izgradili parking za to komunalno poduzeće. Što je još strašnije, preko tih njihovih kostiju je tekla voda i dolje su ljudi iz česme na cesti pili tu vodu. Ili, recimo, kuprese. Na kupresu su iznad njihovih tijela izgradili javni WC. Nadruju onda škrape razne, jame iz kojih smo iskopavali. Jednostavno, mislim da ne treba, uopće političari oko svega ovoga, nego ako se možemo uključiti u nešto ovako, nešto slično, da se trebamo uključiti. Apsolutno, kome se god radilo. Uopće mi ne postavljamo pitanje kome se radi. Recimo, na Širokom Brijegu, za nekoliko dana, onih koliko je jugokomunistima trebalo da pregaze Široki Brijeg i dođu do Mostara, oni su napravili, mi smo za sad toliko ih samo zabilježili, a ima ih još, oni su napravili što manji i što veći 158 grobišta. I tu je bilo i Hrvata, i civila, i njemačkih vojnika. Ali isto tako smo, dok smo iskapali, našli smo i grobove partizana koje oni nisu odnijeli. Pa smo im, evo, prije nekoliko mjeseci, potjecali su s područja Dubrovnika, predali smo ih obiteljima. I što je tu najzanimljivije, mi smo tražili, kako se ovi sada zovu, Subnor, jel, kako se prije se zvao, uspostavili smo kontakt s njima, tražili da ih oni preuzmu, jer kome ćemo ih dati. Jasno. Međutim, oni ih nisu htjeli preuzeti i onda smo uspjeli pronaći obitelj pa smo ih predali obitelj. Zašto ih oni nisu htjeli preuzeti? To je već malo teže pitanje. Da, neobično. Njih to nije toliko zanimalo. I onda, kako su obitelji reagirali evo usput? Obitelji su zaista, možete samo zamisliti, nakon toliko godina da pronađu nekoga svoga. I to su oni naši jadnici koji su ginuli, recimo jednoga, sjećam se jednoga od njih, uzeli su snive. Ja. Bilo je novačenje, ugledali su ga na njivi, povukli su ga, doveli ga do Širokog Brijega i tu je poginuo.
Koji je, gospodine Vrlić, značaj Memorijalnog centra Groblje mira evo, za Hrvate u Bosni i Hercegovini, posebno za one koji su izgubili svoje najmilije u vrijeme komunizma? Pa dobro, možda Framića je već se toga dotakao. Mm-hmm. Koliko je to samo povijesno bitno, koliko je i ljudski i moralno i svakako da je svaka žrtva zaslužila da je se onaj, spomenemo, sjetimo da imamo gdje zapaliti svijeću. Mi evo zadnjih 20 i nešto godina smo imali domovinski rat, imali smo neke druge prioritete. Mm-hmm. Tako da tek sada je možda došlo na red da se može i ovim baviti, da se može otvoreno pričati. Mi znamo šta je bilo 90. Da. Godine, da se nije moglo čak ni pričati o tome. Da oni i dan danas... Oni koji su pričali, završavali su zatvor. Zna se gdje su završavali. Da. I dan danas mi imamo strah kad se razgovara s tim ljudima. Kad vi dođete u kuću, pa uzmete izjavu još od preživjeli i svjedoka. Još uvijek oni sa nevjericom mm-hmm. to gledaju. Ko zna šta će biti, šta se iza toga krije. E, hvala Bogu, imamo tu svećenika, pa kad uglaju habetu, postoje jedno povjerenje prema crkvi, prema svećeniku, prema habetu, e, onda je to malo drugačija priča. Tako da ovo je ono što sam rekao i povijesno i moralno, ljudsko svakako bitno da se izgradi i da ovo završimo, da odvedemo do kraja. Ja bih, recite. Uključio bih sada mm-hmm. ovdje i nešto da to ne preskočimo. Malo prije smo malo kritizirali državu jednu i drugu, da. Pa ćemo ih još malo kritizirati. Samo izvolite. Trebalo je, evo, po svim ovim dokumentima što smo i sada spomenuli, trebala je jedna i druga država napraviti popis pobijenih. Taj popis nikada nije napravljen. Nakon Drugog svjetskog rata je pravljen popis komunističkih žrtava, ali ne ovih drugih žrtava. U Hrvatskoj se to pokušavalo, pa su bili nekakvi uredi pokrenuti, pa se ti uredi zaustavljali i tako dalje. I crkva, gledajući na sve to i znajući da među ovim pobijenima ima zaista kandidata za mučeništvo. Znači, nisu to samo svećenici, časne sestre, redovnici, franjevci, nego obični civili. Mm-hmm. I onda smo negdje tamo 2010. pokrenuli komisiju Hrvatske biskupske konferencije, Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine za hrvatski martirologi. Zadaća te komisije je da popiše sve katoličke žrtve crkve u Hrvata. Znači i ovam, i u BiH i u Hrvatskoj. I ta komisija to uistinu radi. Na ovom našem području to je napravio još tamo ono komunističko vrijeme. Napravio je biskup Pavao Žanić jer je svima tajno, svim župnicima u svojoj biskupiji, odnosno biskupijama, tajno rekao da to napravi. Danas imamo popis tih žrtava. I s ovim ću završiti. I kada mi povjerenici završimo taj popis, dobro, onda će svatko imati priliku ući u bazu podataka na internetu, provjeriti je li netko tamo njegov već upisan ili bi trebalo nešto ispraviti što smo krivo stavili ili nadopuniti. Da, to je jedan obiman posao. To je zaista obiman posao i mi ga zdušno radimo, neprestano imamo i sastanke. Pa ja se nadam da smo blizu kraja, ali ne smijem reći kada će biti. Dobro. Zašto se čekalo evo da biskupske konferencije započnu taj posao? Dakle, to je još jedan od projekata na kojem su zapeli i Bosna i Hercegovina i Hrvatska, poput recimo i ilustracije. Znači, država Bosna i Hercegovina uopće to ne radi. Da. Hrvatska država je pokušavala to raditi i ovisno od političke situacije da. To je išlo ili je stajalo. Kako je odgovaralo kome? I onda smo na kraju shvatili da to ne ide. Da. I onda je jedna i druga biskupska konferencija, najviše zalaganjem biskupa Mile Bogovića, koji je napravio i onu crkvu hrvatskih mučenika, veličanstvenu crkvu hrvatskih mučenika na Udbini, i koji, evo sad to mogu reći, koji sanja o nečemu ovakvome kao što mi pravimo gore na Bilama. On je davno započeo jedan projekt koji se zove Svehrvatski grob, ali nikako od vlasti dobiti potrebna dopuštenja da na području gdje je on to mislio ili nekom drugom koji mu daruju da on to napravi. Da, ali činjenica da se recimo u hrvatskoj javnosti o tome malo govori. A, nažalost, je tako ili bolje rečeno u onim razvikanim medijima mm-hmm. se malo govori. Međutim, u onim medijima koji nisu baš tako razvikani, ali koje ljudi itekako čitaju, o tome se puno govori, nastoji se da jedan put počnemo raditi one stvari koje trebamo raditi, jer ponavljam, i Skupština, odnosno Evropski parlament nam to nalaže, jer bez toga mi ne možemo postati demokratsko društvo.
Ja bih još malo o tim reakcijama, onim negativnim. Bilo je istupe nekih sveučilišnih profesora, pa se govorilo o tome da se kroz ovaj memorijalni centar zapravo naglasak stavlja na zločine koje su počinili jugokomuniste, dok se s druge strane, recimo, malo govori o zločinima koje su počinili, recimo, ustaše. Što vi kažete, gospodine Vrlić? Pa dobro, evo, čitao sam to jednog sveučilišnog profesora, koji, hajde da kažem, znamo šta je radio i kad se uđe njegovu genezu, njegovu povijest, onda se ne može drugo ništa očekivati reakcija. Ovo ovdje sada povijesno, šta znači ovo, to evo, Framića se je toga dotakao i možda je on adekvatniji sugovornik kad je ova tema u pitanju. Ja sam možda više u ome, da kažem, tehničkom aspektu, organizacijskom i tako dalje. To je ono o čem bi ja mogao pričati. Možda jedna stvar o kojoj se ovdje nismo dotakli, a to je da se malo vratimo za sam početak, kako je uopće došlo na ideju da to bude ovdje na ovim prostorima. Uh-huh. Možda par rečenica da o tome kažemo. Tada kad smo razgovarali gdje ga locirati, kad smo vidjeli o kojoj se brojci radi, onda smo skontali da tu je ogroman prostor. Da tu treba preko 100 duluma, to je naški rečeno, zemljišta, i razmišljali smo da to mjesto ima i svoje neko povijesno značenje. Evo, malo prije se Framića dotakao pada, ajmo reći pad Širokog Brijega i Mostara, neki se to nazivalo oslobađanje i tako dalje, te 45. godine, i znamo da su tu bile jedne od povijesnih bitki i borbi za ovaj prostor, na prostor od Širokog Brijega do Dolne Neretve, kad se ovaj prostor širio. I evo, moji stari, jer potičem s tih prostora gore, su rekli da nije bilo kamena, da nije bio krvav. To je jedan od razloga. Drugi razlog je ovo koji se prošle godine pokazao ispravnim, a to je ta geostrateška pozicija. Kad taj plato pogledate, on dominira na prostoru odakle se vidi istočna i zapadna Hercegovina kompleta, pa i dio Dalmacije. Imamo dva puta. Jedan koji dolazi iz pravca zapadno-hercegovačke županije, drugi pravac dolazi od pravca Mostara i iz ovog dijela, da kažem, prema Bosni i istočnom dijelu. Prošle godine, kad je za pola sata ili neki 45 minuta gore došlo ovo koliko smo imali izvješće policije, preko 2000 vozila, to su nastavili ogromni čepovi. Mi da nismo imali takve komunikacije, da nismo strateški izabrali takvu lokaciju, to bi bio opći kolaps. Jasno. I zato je ta lokacija bitna i ona ima, evo, rekao sam, svoje značenje jedno i drugo i treće. Ovo što smo malo prije govorili, samo ću nekoliko rečenica još reći. To je potpuno promašena je tema govoriti ili i o ustašama, i o Njemcima, i partizanima, i o bilo čemu. Ponavljam, rekli smo da smo mi okrenuti žrtvama. Neka povjesničari onda govore kako su te žrtve nastale. Ali evo, recimo da sigurno nije ustaša onaj civil, neću sad spominjati imena, koji je svoga oca ovdje na Širokom Brijegu pronašao u jednoj gomili, sedmorica njih je bilo ubijeni, a pronašao ga je tako da ga je prepoznao po ruci koja je virila iste gomile. A on je bio civil, bio je tu samo. Ili, recimo, jedna druga tam je strašno pogodila, jedna stvar, iskapali smo dolje na Tomića njivi u Ljubuškom. I naravno, gradili smo, jer to je rupa, ogradili smo da ljudi ne prilaze, upašće neko i satreće na kosti i tako dalje. Međutim, jedan se čovjek skroz primakao, onda smo mi rekli, ej, ti svećeni, pa dajmo, reci, nek se malo skloni da možemo raditi. Ja se primakao, tamo kad sam htio reći da se odmakne, on je, ne gledajući uopće u mene, samo gleda dolje one kosti i kaže, kad su moga oca ovdje ubili, mene majka još nije bila rodila, bio sam u osmom mjesecu, odnosno ona je bila u osmom mjesecu u trudnoći. Ostao sam bez riječi. Očito ovi nisu ustaše bili. Jasno. Dobro, Framiljenko, s obzirom na sve ovo što ste nam ispričali u proteklih otprilike pola sata, a to je sve poprilično potresno, vi ste svećenik, ali bez obzira na to, kako se nosite sa svim tim? Pa, to je zanimljivo pitanje. Ja sam mislio u početku da će to ići skroz teško. Jer ni dan danas, osim kad tražimo neke pobijene, ni dan danas ne volim vidjeti ljudsku kost. Međutim, čim počnemo tražiti žrtve ove,
imam sasvim nekakav drugi. Neka odnos u meni promijeni se sve. Prema tome, ja sam sretan kad vidim, recimo, jednu kost. Kad uspijemo iskopati. Jer mi time ne samo da mnogima i dajemo ime i prezime. Da. DNK analizu pravimo i tako dalje. I još, ako mogu ispričati, jedan zaista... Recite. I Bog sve to vodi. Recimo u Ljubuškom, ono što sam malo prije pričao, staro komunalno, znali smo, odnosno imali smo svjedočanstvo da su oni tu pokupani. Pokušavali smo nekoliko dana, sve smo mi to po pravilima struke, arheolog bio, pokušao prvo, ma nema nigdje ništa. Da. Nigdje ništa zaista nema. I već se spremili, idemo kući, završilo, nema od toga ništa. I onda Vici Nižić, koji je dolje pročelnik povjerenstva, gledajući onaj bager koji se već spremao da ide, samo mu rekao, ma daj, ajde još jedan put, samo tu, daj, kaškom, zahvati. Da, i to je i kad je on zahvatio, znači od ovoda s ove strane, kuda je on zahvatio, pa jedno desetak centimetara izvirila je ljudska kost i tu smo ih 19 pronašli. Znači, očito je Bog nadahnuo da se to napravi. Da. Evo, stigli smo lagano do kraja Dnevnika Plus. Gospodine Vrlić, imate li vi još to dodati za kraj? Pa ništa, evo, ja bih pozvao vaše gledateljstvo. Subota 20. kolovoza na Bilima. 12 sati, je li tako? 12 sati, vidimo se. Tako je. Evo, dragi naši gledatelji i gledatelji naše TV, došli smo do kraja Dnevnika Plus. Čuli ste poziv, dakle, u subotu 20. kolovoza s početkom u 12 sati. Na rasporedu je 71. komemoracija žrtvama Drugog svjetskog rata i poraća i Domovinskog rata. Svi ste pozvani i dobrodošli.